Danas ja u onome videu uz kavicu jutro govorim vama tamo oko podne u je bilo koliko da cijela ova akcija oko kupovine Bitcoina danas nije urodila plodom da smo mi to sve tako i očekivali da se neće dogoditi, međutim ajde da baš super svi koji smo kupili da je to to i tako dalje i onda sad lagano vidim ovu objavu i ja se sjetim čovječe, o inače Bitcoin Clown to je jedan od ekipe koja je pokrenula tu akciju prije 18 minuta čovjek stavi ovu objavu i napiše kao ovo smo mi, ja se sjetim, jao čovječe, pa kad si ti jutro snimao taj video, amerikanci su spavali. Ja zaboravio na vremenske zone. Znači, kod njih je ovo sad u trenutku dok ja ovo snimam predvečer, bit će 6-7 popodne, ovaj, došli ljudi, znači, došli, sjeli doma za računala, krenuli kupova, dogovorili se kad će svi krenuti i evo sad kažu, to je ta akcija, događa se. Tako da evo, išao sam odmah baciti toko da vidimo, zaista evo, Bitcoin danas, danas djeluje ovih zadnjih par sati, nešto se događa, živno, krenuo, gore, ovaj, i tako dalje. Da li sad, vjerojatno sad tu nema snage da oni to napumpaju, da to ode, da to ode u nebo i tako dalje, da eksplodira, da se dogode neke, neke lude i velike stvari, Međutim, super gesta, eto, lijepo, simpatično, ajde neka se događa i eto kao što su oni primijetili prije par minuta, eto, tu smo, pumpamo, kupujemo, vjerojatno će sad doći neki tamo trader, neki kit ili neko, pa će ovdje na, na 28.500 roknut opet neki order, pa će ga malo rušiti dolje i, i sva što je predvidljivo. Međutim, zbog psihološkog aspekta, neka se ljudi osjećaju dobro, neka kupuju Bitcoin, neka dokupljuju Bitcoin, to je možda najbolja investicija u životu koju bilo ko može napraviti, to je moje osobno mišljenje Nemojte shvatiti slučajno niti kao financijski savjet, niti kao kripto savjet. Međutim, htio sam za kraj dana ispratiti tu informaciju i korigirati se, znači par sati su oni iza nas, tako da je još svašta moguće da će se ovdje još događati, znači svakako 11. nešto, znači idealno vrijeme za još jednu kavicu i još par sati researcha da vidimo kako je završilo. Ljudi, vidimo se sutra, veliki pozdrav!